Danas ću, moji dragi gledatelji, govoriti koji su prvi jasni simptomi da imate artrozu koljena. I vjerujte, to želite itekako sprječavati, jer danas ni modern čovjek ima više nego ikada u povijesti bolesne zglobova i specijalno je bolest koljena ovdje prisutna. I kada govorimo o artrozi koljena, to je stanje u kojem dolazi do oštećenja koštanog tkiva i hrskavice, koja oblaže zglob koljena. Hrskavica, koja je inače glatka i omogućuje nesmetano kretanje zgloba, sa vremenom se troši. Postaje hrapava i uzrokuje bol, ukočenost i otežanu pokretljivost. Kada dođe do oštećenja hrskavice, kosti unutar koljena počinju trljati se jedna o drugu, što uzrokuje škripanje, pucanje i krckanje pri pokretima. Ovo je stanje najčešće poznato kao osteoartritis koljena, artroza koljena, međutim vi možete imati druge oblike artritisa i sličnih vrsta, reumatoidni artritis, recimo giht koljena, sve se može događati. Poanta je cijele priče da vi imate oštećenje hrskavice koljena, koje traje najčešće dugog niza godina. Vi one prve rane simptome bolesti zanemarujete i apsolutno je potpuno pogrešno liječite. Ja bi to stvarno trebao najbolje znati, jer zadnjih 25 godina liječim svakodnevno pacijenta od artroze koljena i svi, ja bih vam rekao, moji dragi gledatelji, 99% osoba uvijek radi jedno te isto. Totalno zanemarujete zdrav način života, jedete sve što vam padne pod ruku, specijalno ove otrove iz samih dućana, i onda kad dobijete malo ozbiljnije simptome, liječite kemijskim lijekovima koji imaju 100 nuspojava, injekcijama koji imaju 100 nuspojava i onda na kraju završite na operacijama i nikada niste zdravi. Ono što bi trebali znati, moji dragi gledatelji, da apsolutno zdrav način života i prirodni lijekovi to sve rješavaju. Samo za to čovjek mora imati malo znanja i potruditi se. Međutim, vi kada imate artrozu koljena, kako se ona pokazuje? Simptomi se obično razvijaju postupno, a u nekim slučajevima mogu nastati naglo. Mogu varirati u intenzitetu i pojavljivati se periodično. Bol u koljenu, obično tupa i bolna, a može biti i oštra, posebno pri hodanju i savijanju koljena. Otekline i upala ili nakupljanje tekućine vode u koljenu može uzrokovati naravno same probleme. Ajde, molim vas, zapamtite ovo, moji dragi gledatelji. Jasno je da ćete imati kod artroze koljena bol u koljenu. Ona će se najčešće u prvim ranim simptomima javljati, recimo kad se probudite rano ujutro. Spavali ste cijelu noć, probudili ste se i hoćete ići malo prošetati do, toaleta ili negdje u vašoj stanu ili kući i vi osjećate kako imate laganu bol. I uz laganu bol često se javljaju otežano kretanje i otežano pokreti u samom koljenu i samom zglobu koljena. I sa vremenom, vi kad se razgibate, nakon 5 do 10 minuta vi te tegobe nemate. To su početne faze artroze koljena. Kada se simptomi poput bolova, otekline i ukočenosti šire tokom jednog dana na duži vremenski period, sve ste u goremu problemu. Dakle, moguće biti na početku ćete imati probleme 5 do 10 minuta, pa ćete nakon par mjeseci imati sat vremena probleme, a situacija kako godinama napreduje, tako će biti više sati tokom dana i u najgorim situacijama ćete imati cijeli dan bolove, ukočenost, otekline i tešku pokretljivost upravo radi artroze samoga koljena. Možemo isto tako reći da će vam se sigurno javiti ukočenost zgloba, osobito nakon dužeg mirovanja, poput sjedenja ili spavanja. Zvukovi pri pokretu, pucanje, krckanje i škripanje zbog trenja između kostiju. Ono što vam želim reći, vi kada imate te imalo naprednije faze artroze koljena, često ćete imati nestabilnost u koljena. To je kada pokušate stati, hodati ili potrčati, osjetite kako vaše koljeno vas ne drži kako treba. To je ta nestabilnost koljena koja je karakterističan simptom same artroze. I ono što morate voditi računa, u uznapredovanim fazama artritisa koljeno se može zakriviti prema unutra i van, gdje se javljaju deformacije zglobova. I još jedna jako interesantna situacija, ove deformacije se javljaju u krajnjim fazama bolesti. To najčešće nakon 10-15 godina jako lošeg liječenja završite nepokretni sa deformacijama koljena. Međutim, jedan od interesantnih simptoma će biti zaključavanje koljena. Moguće radi oštećenja hrskavice da ponekada napravite nekakav pokret. Potrčali ste, išli ste čučnuti, šetati, jednom koljeno se zaključa. To vam se zove zaključavanje koljena i vi njega teško pokušate ispraviti i kad ga nekako ispravite osjećate kao da nešto puklo unutar koljena. Često to zaključavanje koljena, i to se može javljati manje ili više tokom jednog mjeseca, označava artrozu koljena. Možemo reći, artritis koljena može biti posljedica prirodnog trošenja zgloba, ali i drugih faktora koji povećavaju rizik od njegovog nastanka. Prije svega, posljedica genetske predispozicije, prethodne ozljede koljena poput prijeloma, uganuća ili ozljeda ligamenata.
prekomjerna tjelesna težina vrši dodatni pritisak na zglobove i ubrzava trošenje hrskavice. Autoimune bolesti poput reumatoidnog artritisa i psorijatičnog artritisa uzrokuju upalu, oštećenje zglobova, naporne fizičke aktivnosti, ljudi koji puno se bave sportom, koji se puno bave teškim fizičkim naporima i onda najčešće u 40-ima, 50-ima počinju razvijati artrotske promjene. Jedan od onih katastrofalnih razloga artroze koljena biti će redovito pijenje velike količine lijekova za razne bolesti, jer oni oštećivaju dodatno hrskavicu koljena. Često uzimate one injekcije u koljena koje vama još rapidno pogoršavaju hrskavicu koljena. Nećete vjerovati, evo, prošli tjedan su došle studije, kažu da one injekcije što dobivate u koljenu, kortikosteroidne, da super ubrzano uništavaju hrskavicu koljena, a mi njih uzimamo da nam koljeno bude bolje, tako? Čak su rekli znanstvenici da kortikosteroidne injekcije često uništavaju koljeno kao termiti. Znate, oni termiti, mravi koji uništavaju sve, tako i te kortikosteroidne injekcije koji uništavaju koljeno, nikad niste zdravi, samo situacija bude sve gore i gore. Ono što morate voditi računa, čak određeni broj osoba, kada već ste operirali koljeno, imate abnormalnu šansu da ćete dobiti artrozu koljena na drugoj situaciji. Poanta je, kao i uvijek, moji dragi gledatelji, prevencija. Ovaj artrozu koljena, da ste pitali nekog liječnika prije 50 godina, on to skoro nikada u životu nije vidio. Kamoli osobe prije 100 godina pa nadalje, nitko nije imao artrotske promjene. Jer smo se kretali, imali smo normalnu tjelesnu težinu, ništa od ovih lijekova nije bilo, niti je bila ovakva hrana koju smo mi danas jeli. Bili smo aktivni, bili smo vani i artrotske promjene nisu došle. Međutim, mi smo danas super ljeni, imamo sjedilački način života, imamo prekomjernu tjelesnu težinu, samo jedemo otrove, pijemo lijekove i imamo artrotske promjene koje se nikada ne liječe. Znate što napravite, moji dragi gledatelji? Obično, i to je skoro uvijek, dolazite u moju ordinaciju kada je najzadnja od najzadnje faze bolesti. To je nevjerojatno, ja to 25 godina gledam. Ja nisam vidio jednu osobu u mojoj ordinaciji koja je došla sa početnim fazama artroze koljena pa da ja pokažem kako se to liječi. Nego najčešće dođete kada ste prošli sve moguće doktore, ortopede, fizijatre, dobili ste 100 injekcija, popili ste kamion lijekova i to je prošlo sad par godina, da dođete Mario, pomozi. Jer nitko ne vjeruje zdravom načinu života i prirodnim lijekovima i to je apsolutno sigurno. Nevjerojatna informacija, ja bi vam to stvarno trebao znati. Ja kad bi poredao sada 100 pacijenata sa artrozom koljena u moju ordinaciju, 99% njih bi uvijek tražilo da se liječe injekcijama, tabletama i operacijama. Jedan bi možda rekao, ajde idem ja živjeti zdravo i unositi prirodne lijekove. I to je jedina šansa trajnog izlječenja artroze koljena. Sve ostale stvari će vam sigurno uništiti koljeno tad sa vremenom. Međutim, to je takva činjenica, moji dragi gledatelji, jer vama liječnici to kažu da to tako morate uzimati i hvala Bogu da ste onda zdravi, jel tako, moji dragi gledatelji? Samo dobivate injekcije, operacije, tablete i super ste zdravi, nemate artrozu koljena. Moji dragi gledatelji, to su informacije za danas, vodite molim vas računa o ovome.